Dobili su svoj prvi posao, ostvarili mnoge sportske i osobne pobjede. Za moje današnje goste 2014. bila je posebna. Godina za pamćenje. A moji sljedeći gosti ostvarili su iznimne sportske uspjehe. Sa mnom su danas i Matea Jelić i njezin trener Dragan Pinjuk. Dobrodošli. Hvala. Matea, imaš 17 godina, baviš se tekvondom i 2014. godine si napravila neke sjajne rezultate. Po čemu ćeš je posebno pamtiti? 2014. godinu pamtit ćemo po osvojenom prvom mjestu na svjetskom prvenstvu i na kvalifikacijama za olimpijadu mladih u Nanjingu. I kao i sudjelovanjem samom na tim olimpijskim igrama i osvojenom 5. plasmanu. I također kao proglašenjem za MVP, najbolju juniorku svijeta nakon svjetskog prvenstva. Dragane, jer Matea možda nešto izostavila? Pa u ovom seniorskom dijelu, mislim poslije juniorskog tog dijela prešla je u seniorski dio. Mi smo već znači ovu godinu poslije tog Nanjinga odradili 5 seniorskih natjecanja, već smo uzeli 3 medalje, znači 2 bronce. Jako dakle ima 17 godina. Da. I uzela je broncu u Austriji, u Izraelu, a na ovom zadnjem Croatia Openu je uzela i zlato. I s tim jednom nogom je na svjetskom seniorskom prvenstvu sljedeće godine u Rusiji s tim rezultatom. Jeste li iznenađeni uspjehom? Pa naravno da jesmo. Trener je meni uvijek govorio ti si najbolja, mi smo spremni za to, kad odeš tamo pokaži sve što znaš, samo se opusti, ali nikad ne znaš šta te u borbi čeka, nikad ne znaš kakva je protivnica s druge strane, ne znaš šta ti može doći. I onda kada se dogode takve stvari u neočekivanom sportu, u toj borbi, trebaš pokazati, trebaš izvući to iz sebe, tu volju, tu želju, trebaš preći sve šanse i ne znam, trebaš naći tu motivaciju. I ono što meni bilo zanimljivo, čitao sam jednu tvoju izjavu da se ne baviš onime što ne možeš kontrolirati, dakle suce, protivnice koje možda ne poznaješ, nego onime na što možeš utjecati. Da, na nekakve emocije, osjećaje, to kako ću prije borbe se moram u glavi srediti prije nego što uđem u borbu samu i trebam znati, trebam misliti o tome, trebam se boriti na svoj način, bez obzira na tu protivnicu, na suđenje i ne smijem se nikad predavati. Mislim da bi to mnogi odrasli mogli naučiti od tebe. Dragane, vas baš nije iznenadio toliko uspjeh. Vjerovali ste u... Pa, obzirom 2 godine ranije da mi tom juniorskom uzrastu smo maltene neporaženi bili. Ja sam, znao sam da smo najbolji i da se u stvari nikog ne bojim. Ne plašim, ali... Ali ako se vama ne plašite kad je ona u ringu? Ako se ne bi ni ja bojao. Pa to da, ali trener ne osjeti nekad stvarno kad je najbolji. Naprimjer, mi smo na jednom turniru u Nizozemskoj svjetsku prvakinju aktualnu pobijedili ko šale, pa tako da sam jedva čekao kad će to biti svjetsko prvenstvo. A svi ti uspjesi su još veći s obzirom da ste prošle godine imali dosta ozbiljnu nezgodu? Pa da, na državnom prvenstvu desila se ta nezgoda u jednoj borbi u finalu. Mi smo vodili zadnjih 30 sekundi i protivnica je nezgodno udarala. Imala je Matea unutarnje krvarenje. Doktori kažu čak da smo kasnili pola sata, možda bi bilo opasno i po život. Ona se nakon 2 mjeseca oporavka, ležala je 15 dana u Rijeci u bolnici, vratila se na tatami, još čvršća, jača, željnija za pobjedom, da svima dokažemo, a rad toga smo propustili i Europsko prvenstvo u Portugalu. Ali ste sada nadoknadili jer ste bili na svim osnovima. Pa evo sad zamislite, to Europsko prvenstvo u Portugalu je bila ova jedna Ruskinja prvakinja u toj njezinoj kategoriji, a Matea je za medalju pobjedila za finale na tom svjetskom prvenstvu baš tu Ruskinju. Znači da smo išli na to Europsko, vjerovatno bi bili prvi. Dobro, ali ne treba biti pohlepan, mislim, stvarno ste osvojili apsolutno sve. Zanima me to, otkud ti motivacija s obzirom da doista osvajaš medalju za medaljom ili prvenstvo za prvenstvom? Uspiješ se motivirati da i dalje daješ sve od sebe? Naravno, zato što mogu reći da i poslije te operacije i ona me jako motivirala. I doktori su mi rekli sad kao, hoćeš se nastaviti baviti tim sportom, kao pitali su se. Ja sam naravno rekla da hoću, jedva čekam se vratiti na borilište i vratiti to što sam izgubila. I neka te to digne, a neka te jednostavno se makneš, ali ja sam htjela nastaviti
I dok sam još ležala u bolnici, rekla sam sebi, kad sam gledala roditelje kraj sebe kako su zabrinuti, nikad ih nisam takve vidjela, i onda sam rekla sebi, moram to napraviti radi roditelja, radi trenera, radi grada i radi cijele Hrvatske. Spomenula si grad, živite, trenirate u Kninu. Tako. Da, treniramo u Kninu. Kako se zove klub? Taekwondo Div Knin. Treniramo, iako mali je jako grad i svi znaju već za uspjeh i to mi je na neki način i jako lijepo. Zato što mi svi daju podršku gradu i kada osvajam isto mi je drago se vratiti u grad, kako su mi doček napravili i sve. I sve je puno ljepše sa njima svima. Dragane, pretpostavljam da ste vi barem jednim dijelom frustrirani što, ne znam, trećerazredni nogometni klub u europskim okvirima dobija desetke milijuna kuna od nekih gradova, a vrhunska sportašica nema baš takvu podršku u takozvanom malom sportu. Pa da, to je jako teško kad idete, mislim, ja ne bi sad nikog tu blatio, ali kad neki klub dobije 10 puta veći iznos, a ide, na primjer, samo županijsku ligu, a mi idemo, znači, ta naša putovanja se kreću od Izraela, Rusije, Kine, evo samo sljedeću godinu idemo od Katra, Dubaija, tako dalje. I onda sami znate kolike su te financije, ali evo, mi smo sa Divom sklopili taj sponzorski ugovor i tako da nam olakšava sva ta natjecanja. Bilo bi sjajno kada bi se dobili još naravno veću pomoć jer to rezultati zaslužuju, ali ti imaš i sjajne školske rezultate, dakle odlična si učenica, ideš u srednju školu. No čuo sam da, znaš prebiti dečke. Ne. Samo u borilištu, ništa izvan borilišta. Pa točno to, dakle nemaš djevojku s kojom bi mogla sparirati, pa onda se zapravo boriš sa dečkom. Pa da. Ne dečkima, nego dečkom u klubu. A da, to je u juniorskoj konkurenciji, jako mi je pomagao taj dečko iz kluba, Stipe Arloni, i radili smo, on mi je dobro mi je došao zato što je on brz, eksplozivan i onda ako njemu zabijem nekakav bod, onda znam da ću i protivnici uspjeti jer je on puno bolji od njih. Ali sad kad sam otišla u tu veću kategoriju, u seniorke, onda sam trebala tražiti nekakve druge protivnice, sparing partnere, zato što je to jako potrebno za borbu. Ali nije ti lako naći, možeš se dići, čisto da vidimo koliko si, dakle, ja imam nekih 183 cm, ti si otprilike tu negdje. Pretpostavljam da ti nije baš lako naći partnericu ovako milo lice, ali onako. Pa nije, ali važno je da se cura hoće boriti. Da, pa teško je naći curu koja se hoće boriti, to i hoće reći. Evo, našli smo je, mislim, mi smo ove godine već 2 puta išli u Srbiju. Znači, njihova glavna, to je broj 1 na olimpijskoj rang ljestvici, Milica Mandić, olimpijska pobjednica 2012. iz Londona. Oni nas traže da dođemo na sparing, da njihov olimpijski komitet, sve nam plaća, put, hotel, tako dalje. Mi smo već 2 puta išli, a ove sljedeću godinu tu ćemo dolaziti u Zagreb. Onda se možda pripremaš i za finale, da možda otkriješ koje su njezine slabosti za Rio 2016. Kakvi su ti planovi za budućnost? Pa naravno san svakog sportaša koji se trudi, koji želi je da ode na olimpijske igre. To je san stvarno i trudimo se zajedno da ostvarimo taj san, koliko god bilo teško, i nadam se samo da ćemo uspjeti. Ja ću se truditi pa ćemo vidjeti. Ja bih se svakako kladio na tebe da ćeš uspjeti. Hvala vam puno što ste bili moji gosti. Držim ti fige i za Rio 2016. i za 2020. i sve kasnije cikluse. A moj sljedeći gost doživio je fantastičan poslovni svjetski uspjeh.